Jedna jedina rečenica može promijeniti cijeli naš život, ako je shvatimo na vrijeme. Kao što rekoh, u jednom od mojih videa, slušaj da razumiješ, ne da bi odgovorio, ovaj video donosi mudrosti iz čitavog svijeta, koja zlata vrijedi kada osoba odluči da ih shvati, a ne samo da ih čuje. 50 vrijedno pažnje rečenica koje mogu da promijene vaš život iz temelja. Ključna riječ ovdje je shvatiti, jer dosta nas čuje, ali ne trudimo se dovoljno da shvatimo. Jasna vizija i cilj u životu određuju smjer tvojih odluka. Ako nemaš jasno definisano gdje želiš stići, bilo da je to u karijeri, odnosima, zdravlju ili ličnom razvoju, svaki izbor izgleda prihvatljivo, ali zapravo te može voditi u pogrešnom pravcu. Evo nekoliko ključnih životnih mudrosti koje će vas natjerati da stanete, razmislite i možda krenete putem koji vas vodi prema boljem životu. Ako ne znaš gdje ideš, svaki put će te odvesti pogrešno. Tvoja budućnost zavisi od odluka koje praviš danas, ne sutra. Nije stvar u tome koliko imaš vremena, nego šta uradiš sa vremenom koje imaš. Sve što tražiš izvan sebe već nosiš u sebi. Ništa što dolazi brzo ne traje dugo. Ono čemu se opireš, to te upravlja. Ne možeš izliječiti ranu na mjestu gdje si je zadobio. Tvoje granice su nacrtane samo u tvojoj glavi. Ko se boji da izgubi, već je izgubio. Najteži razgovor koji odgađaš je onaj koji ti najviše treba. Onaj koji ne mijenja ništa, bira da ostane zarobljen. Ljudi te tretiraju onako kako ih naučiš da mogu. Nije život ono što ti se desi, nego kako reaguješ na to. Snaga nije u tome da izdržiš sve, nego da znaš kad da pustiš. Kad prestaneš da moliš za ono što ne zaslužuješ, život ti donese ono što ti pripada. Snovi bez plana su samo želje koje umiru polako. Tamo gdje završava strah, počinje tvoj pravi život. Ti nisi tvoja prošlost, osim ako odlučiš da jesi. Tišina često govori više od 1000 riječi. Da bi imao nešto što nisi imao, moraš postati neko ko nikad nisi bio. Zadovoljavanje mrvicama ti ukrade životnu gozbu. Trpljenje se nasljeđuje, ali i trauma. Snažan je onaj ko zna reći dosta. Ako sve čekaš na penziju, život ti prođe u čekaonici. Narod kaže, ćerku drži na oku, sina na lancu. Život kaže, tako odrastaju u strahu i bijegu, a ne u ljubavi. Pitanja mijenjaju društvo, a čutanje ga zakopa. Sami sebi smo najveća prepreka na putu do uspjeha. Sve što traje dugo ne znači da je ispravno. Ne traži lakši put, traži jača leđa. Nije stvar u tome koliko puta padneš, već koliko puta ustaneš. Tamo gdje je volja, tamo je i put. Ne zaboravi ko si dok juriš ono što želiš postati. Ako stalno ugađaš drugima, zaboravit ćeš šta tebe čini sretnim. Pravi karakter se pokazuje kad niko ne gleda. Šutnja je odgovor mnogo češće nego riječ. Nećeš uvijek dobiti ono što želiš, ali ako pitaš, uvijek ćeš dobiti ono što ti treba. Sloboda počinje kad prestaneš tražiti odobrenje od drugih. Bol je često učitelj koji te priprema za bolje. Ponekad te gubitak spasi od većeg zla. Život te najviše testira pred najveći skok. Ko uči iz tuđih grešaka, uštedi pola života. Zatvorena vrata su često zaštita, a ne kazna. Ne mijenjaj svoje vrijednosti da bi se uklopio u pogrešan svijet. Ljepota života je u tome da nikad ne znaš šta te čeka iza sljedećeg ugla. Ono što ti se danas čini kao kraj, sutra ćeš zvati početkom. Mudrost nije u tome da znaš sve, već da znaš kad da zašutiš i slušaš. Tvoje misli su tvoje oružje ili tvoji okovi, tvoj izbor. Ako vam je makar jedna od ovih izreka otvorila oči, zamislite šta vas još čeka ovdje. Ostavite like, pretplatite se i pridružite se zajednici ljudi
koji svakim danom rastu mudriji, jači i bolji. Vaša životna transformacija počinje ovdje. Ovo je vaš vodič za bolji život.